30 godina gradimo zajedno. Kalcer. Projektni zadatak. Poštivanje roka od 3 tjedna od iseljenja iz starog stana do useljenja u novi stan. Ovdje je najvažniji projektni zadatak bio ispoštovati rok od 3 tjedna od iseljenja iz starog stana do useljenja u ovaj novi stan. Tako da mi ovdje nismo imali preveliku mogućnost puno razmišljati o nekim idejama. Ovdje smo se isključivo vodili instinktom i rekli smo ono što se nama svidi, to je to, idemo odmah na tu priču. Ulazni je hodnik bio dosta prozračan, s puno prirodnog svjetla. Dizajnerica je htjela zadržati taj stil te ga produbiti s ugradbenim ormarima po mjeri, na čijim su frontama zrcala. Sve je rađeno po mjeri, nismo ga zatrpavali. Napravili smo jednu klupčicu odmah kod ulaznih vrata za sjedenje. Ispod se nalazi skladišni prostor za cipele. I to je zapravo to. Sačuvali smo tu nekakvu čistoću, bjelinu, prostornost, prozračnost i samo smo male akcente stavili na ove roze detalje na želju investitorice. Nakon ulaznog hodnika, Lana nas vodi u otvoreni prostor u kojem se smjestila kuhinja, blagovaonica te dnevni boravak. Kuhinja je rađena po mjeri, a neutralni bijeli elementi, oni sa dekorom drveta, izvrsno se kombiniraju sa ružičastim frontama. Uvijek volim reći da je za mene dizajn igra u kojoj svaki igrač piše svoja pravila i uvijek pobjeđuje, a mi im u tome pomažemo. Naime, o čemu se tu radi? Dakle, ljudi se razlikuju, stilovi se razlikuju, ukusi se razlikuju. I zato nama uvijek kod uređenja interijera ključnu ulogu naravno igraju naši investitori. Dnevnim boravkom dominira plava boja, koja sjajno izgleda te istovremeno djeluje vrlo smirujuće. Osim upečatljivih boja, na zidovima smo primijetili još neke detalje, jer Lana očito zidovima posvećuje puno pažnje. S obzirom da jako puno detalja posvećujemo oko kuhinja, elemenata i svega, smatram da trebamo jednako toliko pažnje uvijek posvetiti i zidovima. Štukature su po meni genijalan izbor, zaista daje onako jedan poseban pečat svakom domu i ti onda s njima zaista možeš raditi sve. Možeš ih bojati u razne boje, možeš ih koristiti da unutar okvira štukatura stavljamo ogledala, dekoracije, tapete. Kažem, veliki i širok spektar mogućnosti, ali mislim da svaki dom podižu na jedan veći nivo elegancije. Ove je štukature pronašla u Kalceru, koji nudi premium brand zidnih dekoracija. Uspješnim povezivanjem tradicije i suvremenosti, štukaturama se postiže ekskluzivnost u prostoru. Pritom niste ograničeni stilom uređenja, jer ove dekoracije daju mogućnost unošenja kreativnosti u moderne, klasične, minimalističke, ali i raskošne interijere. Stropovi, zidovi pa i podovi vašeg doma površine su koje vam daju beskonačne mogućnosti da pokažete vašu razigranost, a interijer učinite jedinstvenim i posebnim. Štukature se mogu koristiti u svim prostorima. Dnevni boravak, kuhinja, kupaone, spavače sobe, dakle zaista odlično funkcioniraju u svim prostorima. Mi smo štukature stavili i u spavaču sobu, gdje je naglasak na jednoj zelenoj ugodnoj boji. Zbog spomenutih kratkih rokova u obzir nije dolazilo mijenjanje tlocrta, a to se izazovnim pokazalo upravo u spavačoj sobi. Naime, iako je kvadraturom prostrana, u nju je bilo teško smjestiti ormar. Tako da smo se odlučili na ovaj popularni takozvani most, koji smo protegnuli duž cijele ove stranice zida. Unutra smo smjestili krevet, ali on zapravo vrlo dobro može izgledati. Tu smo stvorili jednu sliku s pomoć tapete, ukomponirali smo i sjajne noćne ormariće, dodali jednu ambientalnu LED rasvjetu. Šećer smo ostavili za kraj. Soba za dva mala dječaka, blizance. I tu smo im, dakle, u ovom malom prostoru trebalo smjestiti njihov bojicu, a da bi im snovi bili ljepši, zanimljiviji, razigraniji, tu smo smjestili dva krevetića koji su napravljeni kao male kućice. I zapravo, ne samo da je lijepo ovdje spavati, da lijepo izgleda, već je vrlo funkcionalno i za dječju igru kroz dan. A ono što je najvažnije je da je dječjoj sobi ostavljena mogućnost rasta. Tako je i odabrana tapeta što neutralnija da bi duže i trajala. A kad mališani odrastu, treba će mijenjati samo njezin gornji dio, jer se u donjem Lana odlučila za crno-bijelu klasiku.